branitelja. I to je istina o Domovinskom ratu. Glede optužnica o kojima se ovih dana intenzivno govori u javnosti, valja naglasiti nekoliko činjenica. Dakle, prije svega, ta teza vezana za pokušaje promjene karaktera vojno-redarstvene operacije Oluja neće proći. Međunarodni sud u Hagu donio je jasan pravorijek i ocjenu vojno-redarstvene operacije Oluja. Ona je bila legitimna operacija gdje je Republika Hrvatska oslobodila svoj prostor koje su ranije okupirale postrojbe Jugoslavenske narodne armije uz pomoć pobunjenih Srba. Prema tome, dakle, tu su stvari potpuno jasne. Na dijelu je pokušaj promjene karaktera operacije Oluja i ono što možemo vidjeti u medijima, ako je medije koji prenose srpske tabloide, puno je tu praznina, puno je tu usmjeravanja prema političkim motiviranim optužnicama. Ono što moramo naglasiti jest činjenica da Republika Hrvatska do današnjeg dana nije zaprimila nikakvu informaciju vezano za proces koji se vodi u Srbiji. Dakle, sve o čemu govorimo zasniva se na objavama režimskih medija u Srbiji. Činjenica je sljedeća, da Republika Srbija i danas nije smogla snage suočiti se sa svojom prošlošću, nije se smogla snage suočiti sa ulogom i pokretačem agresije na Republiku Hrvatsku, potom na Bosnu i Hercegovinu, a nakon toga i na Kosovo. Hrvatska je vodila pravedan obrambeni i osloboditeljski domovinski rat. Mi smo u stalnom kontaktu sa pilotima o kojima je ovdje govora i ovaj tjedan ćemo imati sastanak upravo u svijetu analize svega onoga što se događa u javnom prostoru. Republika Hrvatska zaštitit će sve hrvatske branitelje, zaštitit će naše pilote. Da, upoznat sam i sa najavom opet kroz te režimske Vučićeve tabloide u Srbiji da se spominju i neke druge osobe. Dakle, potpuno jednako ćemo postupiti. Zaštitit ćemo sve hrvatske generale, zaštitit ćemo sve hrvatske branitelje, sve hrvatske časnike. Zaštitit ćemo ih čvrsto. Onako kako su hrvatski branitelji branili Hrvatsku i obranili i oslobodili, tako će vlada na čelu sa predsjednikom Andrejem Plenkovićem čvrsto stati u zaštitu i istine o Domovinskom ratu i dostojanstva Domovinskog rata, ali i svih sudionika, odnosno svih hrvatskih branitelja.